Poštovani gledatelji, dobar dan. Svake godine u Hrvatskoj se rodi između 60 i 80 djece s rascijepom usne i ili nepca. Ali ovi ljudi su odlučni u tome da svakome donesu osmijeh na lice. S nama u studiju profesor doktor znanosti Predrag Knežević, također maksilofacijalni kirurg iz kliničke bolnice Dubrava. Dobar dan. Dobar dan i vama. I također mama jedne divne, hrabre djevojčice Morana Bigač-Leš. Dobar dan i vama. Dobar dan. Rekli smo rascijep usne i ili nepca. Međutim, kad sam komentirala ljudima da je to naša današnja tema, neki su mi rekli, aha, je li to ona zečja usna? Ajmo odmah za početak, zašto je to stigma i koji je pravilan izraz? Ajmo start odmah reći da taj pojam zečja usna ne treba više koristiti. To je jedan ružan, pogodni naziv koji je zapravo zbog pojavnosti kliničke slike ostao tako u narodu. Ali govorim danas o rascijepu usne i rascijepu nepca. Uh-huh. Ovog mjeseca se održao i prvi tjedan svjesnosti ikad, upravo o rascijepu usne ili nepca. Što je bilo najvažnije? Prvi tjedan kod nas, inače je to svjetski dan koji se obilježava rascijepima. Jasno, prvi put u Hrvatskoj. A prvi put u Hrvatskoj i zapravo to je bilo prije skoro 3-4 tjedna i nadamo se da će to biti zapravo ne samo tjedan, nego da ćemo sa tim porukama nastaviti svaki dan i dalje. I što je bila glavna poruka? Što ste htjeli poručiti ostatku Hrvatske? Lijepa rečenica, ljepota je u svakom osmijehu. Želili smo ovu problematiku destigmatizirati i reći da su to djeca, odnosno ljudi kao i svaki drugi, i da kod nas i dalje postoji jedna stigma ili je to zapravo malo estetika, malo funkcija. Rascijepi se vide, ali se i čuju kod rascijepa nepca. I bila je poruka zapravo da edukacijom ljudi zbog straha neke stvari i koje ne razumiju stigmatiziraju, da zapravo ih educiramo širu populaciju i upoznamo i s tom problematikom. Morana, kako je išla vaša priča sa Dorom? Pa, naša priča kreće zapravo na samom porodu, budući da cijela ta noć je prošla relativno dobro. Nismo imali naznaka niti nekih informacija da bi mogao biti rascijep ili da bi išta trebalo biti. Prvi put trebam biti mama, ali dobila sam najljepšu djevojčicu na svijetu, djevojčicu s rascijepom. To je bilo 2019. godine. Rodila se sa lijevostranim rascijepom usne i grebena, tako da nije zahvaćen nepce. Uh-huh. Mi smo u početku, bio je šok, budući da, sve mi je bilo šok. I prvi put sam mama, već je dovoljan šok. Već je porod dovoljan šok. Da, tako da u principu sve se nekako stopilo u to. Prvi dani su mi tekli, zapravo sam, mislim da više u mama sam tom modu bila. Oko rascijepa sam, sestre na odjelu su mi zapravo, bilo mi je u redu jer su mi rekli kao, u redu je, to se događa, imamo tim, nisu mi ništa konkretno rekli, ali to se rješava, vidjet ćete samo polako, prvo se moramo početi hraniti, pa ćemo onda sve dalje. Prvi zapravo i pregled ide sa mjesec i pol, dok se zapravo neke stvari i ustale kod bebe. Mi smo se u tom periodu zapravo, vrlo brzo smo dobili kontakt od vas, profesore, čuli smo se, mislim da već drugi, treći dan, gdje je zapravo dobila sam malo ono, smirila sam se, ok, to se rješava korak po korak, saznaću sve. Što vas je smirivalo u tom periodu? Jeste dobili neku rečenicu koja vas je posebno opustila i također jeste možda dobili neku rečenicu iz okoline koja vas je uznemirila u tom početnom periodu? Pa sigurno me umirilo, bila sam, ne znam kako bi objasnila, da mi je stvarno cijeli taj početak je, samo od toga što je početak roditeljstva je već takav, ali Dora je imala problem sa hranjenjem vrlo kratko, počela se hraniti na bočicu, tako da do operacije zapravo bilo sve u redu, nismo imali nekih problema, dogovorili smo odmah na prvom pregledu operaciju koja je bila u ljeto, sa nekih 4 mjeseca i nakon toga u principu to nam je za sad jedina operacija. A ono što me umirilo, puno sam zapravo tražila na internetu informacija. Umirilo me to što su mi rekli ok, polako, postoji tim u Zagrebu, postoji doktor s kojim sam se, profesor s kojim sam se i čula, koji mi je rekao ok, polako, to se rješava, to nije ništa toliko čudno, to se sve danas rješava, sve je to
sve to je rješivo, tako da tu sam našla neki mir. Za pogodnu riječ ne mogu se ni sjetiti, niti nisam doživjela stvarno. Našla sam u tom periodu i na Facebooku je stranica u kojoj su roditelji koji imaju već djecu sa rascjepom i koja je stvarno zapravo jedna vrijedna zajednica danas gdje vi zapravo u svakom trenutku možete se potražiti bilo koju informaciju, bilo koji kontakt, požaliti se, potražiti iskustvo, potražiti potporu i tamo će uvijek biti neka mama i uvijek nekoliko njih sa vrijednim savjetom, sa vrijednim iskustvom koje vam može dati, tako da... Dobro je dok se dijele vrijedni savjeti, dok se ne diže panika. Samo to treba izbjegavati na internetu. Zapravo u početku boje kako će dijete jesti. Uh-huh. To su ove prve egzistencijalne brige. Ili kako će jesti, kako će disati. I onda nakon nekog vremena, da li su one nešto krive za to? U principu, niko nije kriv. Racijepi, ne znamo zašto nastaju. Uh-huh. U grubo 50% su i razlog genetika, kao da se provlači, i 50% vanjski faktori. A zapravo racijep nastane vrlo rano, u prvom trimestru trudnoće. Lice se potpuno formira do 12. tjedna trudnoće. I kad mi malo popričamo u početku, kad hranjenje krene, onda je zapravo samo i vrijeme čekanja prve operacije, a vrijeme se čeka da dijete stekne anesteziološke uvjete za sigurnost prve operacije. A to je obično 3-3,5 mjeseca, kilaža oko 5-5,5 kilo. To su anesteziološki kriteriji za prvu operaciju. Uh-huh. Ali smo mi stalno u kontaktu zapravo cijelo to vrijeme. A udruga je zapravo tu isto da još više mamama pomogne da nisu same. Udruga Osmijeh. A kad govorite o tome da zapravo hranjenje je iznimno važna stavka, naravno ono je biološka potreba, bez toga ne bismo niko od nas bili živi. Što je s ovim djecom koja imaju teži slučaj rascjepa usne ili nepca, pa da je to hranjenje otežano? To postoji u manjem broju slučajeva. Su rascjepi kompletni, široki, obostrani. Onda ponekad prvim danima malo teže hranjenje. Beba ne može, naprijed potlak sisat ne može, ali postoje razne bočice, razne varijante duda i ja ne znam ni jednu bebu koja nije u dan ili možda 15 dana projela na neku od tih bočica. Tako da svaka će beba projest. Jako je važno edukacija sestre na odjelu i smirena mama. Mm-hmm. I to vrlo brzo krene. A kako smiriti mamu, profesore? Kako to postići ako imamo razgovorom, kontaktom s drugim mamama. Obično druge mame su jako važne. Mm-hmm. I naš cilj je bio, udruge još prije, kad smo počeli 2007. zapravo da su mame suport jedna drugoj. Mm-hmm. Mame koje su to prošle. Ja. Imamo li rodne razlike i možda razlike u tome da se neki slučajevi otkriju već tijekom trudnoće, a neki ne? Mi danas znamo za, neću reći sad 100%, preko 90% slučajeva da će za rascjep usne. To se već vidi na ultrazvuku 15. i 16. tjedan. I ono što je danas dobro, što zapravo nam ginekolozi šalju trudnice za prvi kontakt. Popričamo, neke mame hoće vidjeti neke slike, neke neće, neke prođu podjelu, neke neće, ali znaju gdje će doći, znaju da će sve biti dobro, da moraju biti strpljive. Rascjep nepca se uglavnom ne vidi, jel? Sve ovisi kako je beba okrenuta, da li je zinula, ali usna da, nepce vrlo, vrlo rijeđe. Rodne razlike? Imamo li možda učestalost? Učestalost je rascjepa usne sa ili bez nepca kod muške populacije, rascjep nepca kod ženske populacije, rascjep usne daleko češći u crvenoj populaciji, američki indijanci, najmanji u crvenoj populaciji. Zašto je tako, mi dan danas ne znamo, ali se dobro liječi, to možemo reći. Uspješno se liječi. Udruzi Osmijeh ste i vi, Moran. Što vas je potaknulo da se uključite? Jeste vidjeli snagu u tom dijeljenju savjeta ili? Je, naravno, da. Udruga je nazad nekoliko godina je baš nekako naše su se mame koje su željne i aktivne i zato i pokrenuti ovaj tjedan i sve. Udruga je nekako trenutno u jako dobrom zamahu. Mame su se aktivirale osim na toj na toj Facebook stranici na kojoj imamo komunikaciju i tjedna koji je proizašao. Tu su i projekti koji je udruga priprema. Da su mame sve zapravo organizirale? Da. Svaka čast ovoga, stvarno su poduzetne i svaka čast cure. Evo, prosite, ali morala sam ih pozdraviti. Uglavnom, mame su, udruga je organizirala tih nekoliko projekata od kojeg bi istaknula Osmijeh u svako rodilište. To je projekt koji je krenuo sad zajedno sa ovim tjednom.
jednom, a cilj mu je zapravo da mama prebrodi taj prvih mjesec dana, u principu da informiramo bolnice da postojimo kao udruga. Da su mame volonteri spremne doći u rodilište? Mi smo se kao mame podijelile koja je kao dežurna za svako rodilište. I onda posjećujete. Krećemo tek sa tim, ali je cilj da u svakom rodilištu postoji naš kontakt i dežurne mame, odnosno mame volonterke koja je tu, koja će onda biti taj prvi kontakt udruge i mame, nove mame. Tako da za njih smo pripremili i paket Mama nisi sama. Start paket za početak sa osnovnim informacijama o rascjepu, o načinu hranjenja. Tu je i bočica specijalno dizajnirana za hranjenje djece s rascjepom i nepca. Tu je i ova knjigica Lako je biti hrabar. To je naša slikovnica. Slikovnica. Spomenuli tu slikovnicu. Što je vaša Dora radila tijekom tjedna svjesnosti o rascjepu usne i nepca? Pa da, slikovnica je jako dobra. Napravila je doktorica Bibijana Vitković. Koja je u principu kroz knjigicu, kroz slikovnicu se prezentira tim koji stoji iza svega toga. Kroz razne životinje. Mede, koale i tako da, su. Da, prezentira se zapravo cijeli tim, medicinski tim, na jedan lijepi i pristupačan način djeci. Dora jako voli tu slikovnicu i upravo tijekom tjedna svjesnosti odnijela je u vrtić, pa su i u vrtiću svi zajedno pročitali, pokazala je, svi sad znaju kod nje u vrtiću, za to mislim znali su i prije, ali ovo je bio jedan moment da to baš i tako obilježimo. Prekrasna djevojčica koja zapravo se minimalno i vidi da je sve skupo. Da, ona je imala samo usnicu i greben, tako da i u govoru nema poteškoća, lijepo sve izgovara, nema nekakvih problema. Ima taj ožiljak za sada. Je li vas ikad pitala nešto tijekom svog djetinjstva do sadašnjeg, sad ima 5 godina, mama što mi je ovo, mama jesam ja drugačija, jeste dobivali takva pitanja? Pa ne tako konkretno, budući da mi cijelo vrijeme pričamo o tome, gledamo slike, ona od početka zapravo zna da je to prije bila ona, da je to ona mala beba, jako je zapravo bilo i lijepo, baš pričamo sad u zadnje vrijeme, pokazala mi je da ovo što smo se nalazili sad nekoliko puta unazad mjesec, dva kao udruga, sad je ona ima 5 godina, pa ima taj osjećaj nekakve i pripadnosti kao oni, kao ta djeca s kojima se susrela, oni isto imaju rascjep kao ja, jel tako? Nekakva snaga se u tom osjeti. Aha, je lakše kad nisi sam. Da. Profesore, pitanje za vas, a možda i za vas zapravo, Morana. Naravno da je mama ovaj prvi skrbnik, ipak govorimo puno i o trudnoći, o porodu, onda i o samom hranjenju. A gdje su tate? Sad sam čula puno puta riječ mama, mama, mama. Kako tate reagiraju? Tate su uvijek tu. Naš vam je odjela više kao dječji vrtić. Zapravo tate su tu. U doba korone baš nije bilo tako, jer tate baš nisu mogle biti stalno, ali su tate sad i prije podne i popodne. Ponekad su zapravo sa bebom i tate umjesto mame, ako su nekakve obaveze koje ima mama. Tako da tu su, stalno su tu tate kod nas. Ali su zapravo roditelji, a možda ipak više mame, aktivni član tima. To je jako važno. Uh-huh. Ne postoji specijalista u svijetu koji može pokriti sve što ove djeci treba tijekom liječenja. Nas je stvarno puno, od kirurga, logopeda, anestezijologa, ali mama je ta koja je zapravo jedan od najaktivnijih članova. Mama sluša naše savjete i mama cijelo vrijeme vodi dijete kroz tu priču. Iako nisam pobornik guglanja, pogotovo kad su zdravstvene teme u pitanju, međutim, kad se gugla vas, onda ima ona poznata stranica Najdoktor. Ja ne znam jeste vi to ikad pogledali, ali vi gotovo da imate ocjenu 5.0, jedino vrijeme čekanja, što je, ja mislim, glavobolja cijelog hrvatskog zdravstva, pa tako vjerojatno onda i kod vas je 4.9 ili nešto, pa vam mrvicu ruši 5.0. Ne znam da se to odnosi na vrijeme čekanja za operaciju ili možda vrijeme čekanja ambulanti. Ambulanti zna biti gužva, ali za operaciju se kod nas nikad ne čeka. Ali evo, sve druge stavke koje se mogu vezati uz vas osobno su 5.0. Pa kako postižete takav odnos s pacijentima? Čuti. Ja volim svoj posao, volim ovo što radim, educiram se da budem dobar i mislim kad volite svoj posao, onda je to tako. Biti maksilofacijalni kirurg, pogotovo s djecom, je nešto što smatramo stresnim poslom, stresnim zanimanjem. Kako si tu pomažete? Kako su dječji životi u vašim rukama? Opet je važan tim i one koje ponekad ne vidite i sali, a to su anestezijolozi koji moraju biti iznimno vješti, koji su, samo ih je nekoliko s nama koji operiraju djecu.
tako da iskusne medicinske sestre, iskusne instrumentarke, tako da je to cijeli tim ljudi koji je zapravo sa mnom u timu i mi radimo još dugo godina zajednički. Znamo se jako dobro, ali posao je stresan. Ne? Kako ste vi odlučili da se želite time baviti? Pa nekako, kad sam došao prije puno godina na maksilofacijalno, to mi se prvo dopalo i kako sam tim vodama krenuo i teško reći zašto, ali evo, tu sam se našao. Kod vas je to poziv, čini mi se. Je. Ne posao, baš poziv. Je. Morana, koliko je riječ doktora presudna u samom smirivanju, u samom vođenju ove situacije? Bitna je. Bitna je. Ali moram priznat da je riječ druge mame ipak malo utješnija, jača. Neko ko ti ipak iz iskustva nekako kaže, bar u tim prvim momentima, ako u tim prvim momentima mi je zapravo taj, ljudi koji su imali to iskustvo, nekako snažnije su mi bile njihove riječi. Mislim da su te riječi za utjehu stvarno najbitnije. Naravno, mislim najbitnije, emocionalno. Ali s druge strane, nisam imala problema sa povjerenjem u doktora, ni malo od prvog kontakta. Ne znam, mislim da ne mogu se sjetiti skroz tog vremena, ali mislim da smo imali, da smo se čuli već prvi ili drugi dan čisto za predstaviti. Doktore, vi ste i, možete i SMS poslati, doktor uvijek će odgovoriti. To mi je isto u par navrata puno znači, ali evo. Dostupnost stručnjaka je uvijek važna. Loša je opcija što ste rekli da je Google doktor informacija. To nikad nije dobro. To je najgore zapravo. To, i tek onda su ljudi u stresu ili vide svašta što ima veze s tim, nema veze s tim, gledaju razne sindrome i tek onda su u strahu. Ako googlaš glavobolju možeš dobiti kao da je opcija smrtni ishod. Tako da Google stvara puno panike. Zato je tu udruga zapravo. Udruga roditelji koji su prošli, koji znaju o čem se radi, a ne da surfate po stranicama koje imaju veze s tim i nemaju veze s tim. To nije dobro. Facebook stranica koju imamo kao roditelji, tu je stvarno informacije koje možete dobiti odmah. To je stvarno velika podrška u tome. Morana, s obzirom na to kako je naše gledateljstvo, ima tu sigurno među gledateljicama i neka trudnica, možda neka buduća mama, neko ko planira zasnovati obitelj. Da, imam sad neko trudnica koje znam, koje su bile kod mene na razgovoru i to je dobro, kažem, da su... da prije čuju o svemu tome, ne da kad rode surfaju. Zapravo dobiti informaciju što ranije. Tako je. I nekad može biti ključ. Što biste im vi poručili, savjetovali? Jako mi je teško nešto savjetovati, budući da nisam znala prije, pa nemam to iskustvo. Razmišljala sam puno o tome, da li bi bilo bolje da sam znala prije, ne bi bilo bolje. I iskreno nisam došla do toga što je od te dvije opcije zapravo bolje. Od toga, mislim, bilo bi mi draže da sam imala više informacija u početku o samom rascjepu i da su mi nekako, da sam ih imala više, ali ne znam sad nikad se ne zna što se očekuje zapravo, kakav taj rascjep može biti, koliko dubok, i to je možda neka stvar koju ako se možeš i zaštititi od toga u tim zadnjim trenucima trudnoće i uživati u njoj, budući da je nešto s čim se lijepo živi i dalje, lijepo se smije i pratite cijeli život, ali nije, nadam se, toliko neugodan suputnik. Počinite ipak posebnim na neki način i to si ti. I govorimo o zdravoj djeci. Govorimo o zdravoj djeci. To su zdrava djeca sa jednim manjim, malo vidljivim ožiljkom, ali o zdravoj djeci. Profesore, što vi vidite kao neke dobre, važne korake u budućnosti? Spomenuli ste da imate želju i nadu da će tjedan prerasti u nešto više, u cijeli mjesec. Da će biti i dalje stalno tako, da više neće biti samo pojedini dani koji se obilježavaju kod nas i u svijetu, nego da će zapravo edukacija cjelokupne populacije olakšati djeci odrastanje, destigmatizirati i umanjiti tu važnost imperativa ljepote, nego zapravo ima puno važnijih stvari od jednog malog ožiljka na usni ili koje se vidi malo više ili malo manje. Divna misao za kraj. Hvala vam puno oboma i na dolasku i na gostovanju i stvarno sretno u nastavku života i rada. Hvala lijepo na pozivu.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve od nas za vas ove nedjelje i možemo samo poručiti za kraj da svaki osmijeh je uistinu i lijep i važan, možda je zapravo najvažnije da ga mi izazovemo kod drugih. Hvala na pozornosti, ugodan ostatak dana.